Dobar dan i dobrodošli. Danas par riječi o linearnoj perspektivi s dva očišta. Prvo nam je potrebna linija horizonta. Horizont predstavlja visinu očiju i povlačim jednu skoro okomitu crtu. Sa svake strane ove početne okomite crte označavam očište. Iz krajeva povlačim linije prema očištima. Plohe koje nastaju završavam okomitim crtama. Sve te tri okomite crte su usporedne. Dodajem trokut. Iz njegovog vrha povlačim liniju prema očištu. Opet nastaje ploha koju završavam tako da kosa linija krova dobije svoj usporedni par. I nastao je jednostavan primjer kućice. Mogao bi još dodati prozore i vrata i možda još par detalja. Probajmo još jednom s malo više detalja i bez žurbe. Nije da baš moramo crtati sve u 60 sekundi, ali samo da vidimo da je moguće. Početak je isti kao i prije, samo što ova početna okomita crta presjeca liniju horizonta. Iz krajeva početne okomite crte povlačim linije prema očištima. Nastaju plohe koje završavam okomitim linijama koje su usporedne s početnom crtom. Znači sve radimo kao i prije. Dodajem trokut i iz njegovog vrha povlačim liniju prema očištu. Opet je nastalo nešto što nam djeluje kao dugačka ploha i nju završavam kosom linijom koja je usporedna s ovom prvom kosom linijom krova. Još nekoliko detalja i nacrtali smo jednostavan primjer trodimenzionalne kućice. Brišem nepotrebne linije i postojeći crtež ću još malo doraditi. Crtam jednostavno drvo. Njegov donji kraj je već na liniji koja vodi prema očištu, a iz vrha drveta i iz točke gdje se sreću stablo i krošnja povlačim linije prema očištu. Znači imam tri linije i one mi služe da bi između njih nacrtao još nekoliko takvih stabala. Svako sljedeće drvo je sve manje i smanjujem još količinu detalja i smanjujem razmak između svakog sljedećeg drveta. Sada u biti radim linearnu s jednim očištem. To nam djeluje kao dugi drvored koji nestaje u daljini. Nestaje u očištu, odnosno u toj točki nedogleda. Iskoristit ću postojeće linije koje idu prema očištu i s desne strane kuće crtam još jednu kuću. To nam djeluje kao da su kuće u nizu. Ispred ove velike kuće crtam kocku. A onda ćemo vidjeti što bi to moglo postati pod navodnicima. Postupak je potpuno isti kao i prije. Nastala je kocka koja će postati bunar ispred kuće. Još ću malo dodavati detalja i brisati nepotrebne linije. Probajte za primjer nacrtati kućicu ili dvije po principima linearne perspektive s dva očišta, kao što smo sada vidjeli u ovom primjeru. I kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!